određenja, imam cerebralnu paralizu zbog koje se nosim sa dosta problema, ali živim kao svaki normalan čovjek u stvari koji ima svoje obaveze i svoj normalan svakodnevni život. Samo se ne mogu kretati, krećem se u invalidskim kolicima i mogu se kretati uz pomoć pomagala ili uz držanje. Egzopulse Moli odijelo namijenjeno je za korisnike koji boluju od cerebralne paralize, multiple skleroze, moždanog udara, spinalnih ozljeda, a također je jako dobro za osobe koje imaju problema sa kroničnom boli. Konkretno ovdje imamo Nives koja ima cerebralnu paralizu, ona je imala poteškoće sa opsegom pokreta, sa spazmima, također i sa bolovima u leđima, gdje smo sa testiranjem koje smo proveli uvidjeli koji su njezini problemi i na temelju tih njezinih poteškoća smo napravili njezin individualan program koji je olakšao njezino kretanje i svakodnevni život i također mislim da se u svakom slučaju njezina kvaliteta znatno života poboljšala. Kod fine motorike, otvaranje šake, rad sa prstima, sam opseg pokreta ruku, podizanje ruku čak iznad razine ramena, gdje je to kod osoba s cerebralnom paralizom otežano. Kod nje se poboljšalo, kao što je sama navela, ustala se iz kolica, prohodala je kroz razvoj, što je za osobu koja, ajmo reći, cijeli dan provodi u kolicima jako velik korak. Bila sam jako iznenađena jer sam prvi puta nakon 15 godina uspjela proći pola razboja bez puno muke. I prohodati pola razboja, što je meni bilo veliko iskustvo. Fina motorika mi je se pokazala puno bolja nego inače. Prsti su mi bili pokretljiviji i bila sam jako zadovoljna time. Korištenjem Moli odijela mogu sad reći da su mi se prestale tresti ruke, tremor ruku je prestao, tako da mogu sama nadjeti maskaru. Recimo, to mi se jako sviđa. Što je dobro, Moli odijelo djeluje na razvoj novih sinapsi u mozgu, što je jako dobro i vjerujem da će novim korištenjem biti mi još bolje.